Savršeno. Savršeno. Zbog ovakvih uvjeta u vodi, zbog ribolova pod drugom obalom, zbog velikih pojaseva lokvanja i granja pod drugom obalom, strašno je važno klipanje pribora, znači klipanje strune na pravoj daljini. To radimo u samom početku ribolova, da bi znači, naš svaki sljedeći zabac bio točno na hranilištu. Da ne bi ubacili u lokvanje, da ne bi ubacili ili bacili, lako ispraviti kad se baci ispred, pa zabaci se ponovo. Ali zaklipana rola uvijek garantira da će mamac biti na hranilištu. To je jako važna stvar. Kad pripremamo znači pribor i tako dalje, prije klipanja nikad ne stavljamo predvez. Jer predvez, znači sa udicom, ako zabacimo predaleko, mogu bi zapeti u lokvanje, mogu bi zapeti u granje i tako dalje. U stvari nam smeta. Znači, pozicija gdje će biti štap, prvo se ispituje samo sa olovom. Znači, ja ću prvo ispitati pozicije sa olovom, kad nađem točnu poziciju gdje mi treba biti mamac, zaklipat ću štap i znaću točno mjesto sa kojega zabacujem i na kojem mjestu moram dići štap, da bi, kad zabacim, da bi klip zaustavio cijeli sistem. Još jedna odlična stvar klipanja. Znači, kad je rola zaklipana, sistem lijepo leti. Kad struna dođe na klip, cijeli sistem sa bojilom, bojila leti napred. Znači, olovo je štopa, bojila preuzima, ajmo reći, smjer prema napred i cijeli sistem lijepo pada u vodu. Znači, to je strašno važno. Znači, klipanje je isto kao i štopanje role kod padanja sistema. Uvijek se uštopa rola da sistem u stvari lijepo padne na dno. Znači, to je strahovito važno. Evo. Znači, ja sad mogu zabaciti na tih 70 metara, to nije problem. Ali je, kažem, najvažnija stvar, ja bi to htio sad pokazati, ali malo ipak predaleko. Malo je predaleko za pokazivanje, neće biti to moguće pokazati. Ali nekakva, aj probat ćemo. Ja ću zabaciti, probat ću nekakvu točnost postići u nekakvom prvom zabacu. Da vidimo šta će biti. Evo, ne znam da li se vidjelo. Znači, namjerno sam čak i štopao malo. Znači, sad sam bacio prekratko. Imam vremena, zabacivat ću toliko puta dok ne budem zadovoljan sa zabačenim. Dok ne bude olovo palo točno na mjesto gdje ja hoću da mi bude mamac. Evo, to je jako važno u ovakvom ribolovu, u ovakvim uvjetima, gdje se lovi direktno pod lokvanjem, gdje se lovi direktno pod granjem. Evo, to je jedna od najvažnijih stvari, da vam uvijek mamac pada tamo gdje treba biti, pod lokvanj, pod granje. I to je klipanje. Savršeno. Ajde probaj, ako se valovi budu vidjeli, zoomiraj, molim te lokvanje.
Znači to je upravo ono o čemu sam pričao. Fantastičan zabac vis-a-vis zaklipane role. Kad struna lupi u klip, predvez se lijepo poravna i bojila padne točno na mjesto. Ovo je recimo zabačeno ko da sam ja zabacio.